sati kažu da se ova riva subotom ne budi negdje prije podne. Bez sumnje, dakle, riva će ovdje od 2 sata biti piturana u bilo, a piturana u bilo je naša današnja priča, kao i naš gost. Naime, nakon mjuzikla Ivete Jardovića Kraljica Lopte i nakon 6 godina pripreme, na red će doći još jedan mjuzikl, Naša bila štorija, u kojem glavne uloge tumače, pazite sada, Severina i Goran Karan. Gorane, dobar dan, jesi se razbudio? Dobar dan, ja sam budan odavno. Puno pozdrav svim gledateljima Hrvatske televizije. Neno Ninčević i ja smo evo 6 godina u radu na mjuziklu koji se zove Naša bila štorija. Kolegica Severina, kolegica Daniela, kolega Teddy Spalato, Giuliano, Stefan Kokoškov, Arijana Čulina, Snježa Šiškov i Nenad Čiško producent. I ja se nadam da smo blizu kraju. Evo sad... Sjajna jedna ekipa, moramo reći, a i mnogi će ti muškarci pozavidjeti, jer se naime Severina u mjuziklu zaljublje u tebe. To je, kako vidiš, samo u mjuziklu za sada, ali što se tiče strasti, malo prije si spominjala neke strasti, danas je kod nas lipo vrijeme, malo je južina, ali mislim da neće otići na zlo. I ja sam samo reći jednu stvar, budući da je danas ovo vezano ipak uz ova 2 sata popodne i splitsku priču oko Hajduka. Dakle, strasti i te patronaže, nije riječ o strastima, nego o poštovanju i poštenju. I bit će puno respekta, lipote i ljubavi. I mi smo za, jesi ti za? Ja se ne smijem izjašnjavati. Ne, za mislim, uopće za. Jesi ti ovako jedna, ja sam govorio sa o poštenju, poštovanju. Goran je preuzeo ulogu ovdje novinara. Naša bila štorija jedna, evo ja sam to ovako već uhvatila, Šoto Braco, to se tako po splitski kaže. Imate prekrasne pjesme, ima ih 16, jedna među njima je nešto ide džir po rivi gori doli. Eto, to upravo sad nas dvoje radimo, a kako si mi uzela ispod ruke, mogli bi se i strasti probuditi. To je sad moderno da žene uzimaju muškarce ispod ruke, Gorane. Pa to je lijepo, moram ti reći. Jednostavno otvara nove mogućnosti sa svim i tako. Iako moram ti reći da ja sam u godinama da ću ja sada nazvat svoje prijatelje za Picigin, Žuvelu, Karničića i Niku i mi ćemo se prvo dobro ladi glave vruće, onda ćemo vidjeti što ćemo dalje danas. A ti svakog dana igraš Picigin zapravo? Kad mogu doći u Split i kad mogu uživati u komparativnim prednostima života u Dalmaciji, pa neka je provincija, meni je srcu draga. Evo, samo još na kraj nam, evo, reci par rečenica, ovom je mjuziklu. Mjuzikl je priča o Hajduku, o ljubavi, o Hajduku, o Splitu, o Marijanu, o svojoj ovoj divoti koju imamo ovdje. Mjuzikl je jedna ljubavna priča smještena u polovinu 70. godina prošloga stoljeća. Glazbeno gledano, Neno Ninčević i ja smo napravili nekakav soundtrack moga djetinjstva. Sve je čisto i fino. U pozadini priče se zbiva jedna krasna utakmica između Hajduka i Zvezde. Tako da je tuče svega, ima smija, ima suza, kako sve u životu i radi se. Ja se nadam smo do godine ovdje oko Svetoga Duje za praizvedbu i premijeru ili ćemo na Splitskom ljetu, ali uglavnom sjajno i baš sam onako sretan što se to događa. Uvijek smo imali Severinu u studiju, neki dan smo skupa i pivali i to je jedna čista priča. Kako se Seve snašla? Ulozi Ane Carić, je li tako? Seve je zapravo jednim svojim dijelom upravo to što je tumači. U stvari su svi likovi pogođeni. Giuliano je Linac, kako on je, on urga, neš vidi vanka. Teddy Spalato je Barba Luka. A kakav je duet Duplančić, odnosno Goran Karan? A duet Duplančić je onako više jedan, kako bi rekli, eksplozivan. On ide na Picigin, ja? On mora, jednostavno se mora mica. Nekomu je terijer u familiji, šalim se. Uglavnom, super će biti. Ja se nadam da smo brzo gotovi s time, jer 6 godina radimo i danas je jedan krasan dan. Ja pozdravljam sve gledatelje. Zadržimo radost danas. Evo, Gorane, hvala ti lijepa. Sad možeš na Picigin, Nevena.